Dakle, ono što je naš cilj i na čemu radimo i u što sam uvjeren da ćemo uspjeti je biti prva politička oporbena snaga u Hrvatskoj. Mislim da smo u mjesecima koji su iza nas napravili bitne korake u tom smjeru i sad radimo na strukturi, dakle na jačanju stranačke infrastrukture na terenu i to je naš cilj, biti glavna oporbena snaga Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Što se tiče SDP-a, ja mislim da i oni nose odgovornost za stanje u kojem se nalazi Hrvatska. Evo, imamo guvernera Vujčića, to je guverner kojeg je postavio SDP, potvrdio HDZ, taj čovjek uzima 500.000 kuna od Mađarske središnje banke, to je skandalozno, austrijski guverner se nije dao na takav način podmititi. Kako mi možemo vjerovati da takvi ljudi provode monetarnu politiku, politiku stabilnosti cijena u interesu hrvatskih građana, a ne pogoduju nekome, kad su u stanju slati takve poruke, pokazati da njihova pozicija nije neovisna od nekakvog stranog ili privatnog utjecaja. Dakle, vrijeme je za autentičnu hrvatsku suverenu politiku, MOST će biti predvodnik te politike i uvjeren sam da će biti prva oporbena snaga i protuteža Hrvatskoj demokratskoj zajednici.